Ljubitelji kazališta sinoć su došli na svoje. U gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima održana je premijerna izvedba nove komedije Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507, nastalo prema tekstu poznatog hrvatskog književnika i scenarista Ive Brešana. Režiju predstave potpisuje Vinkovčanima dobro poznati Jasmin Novljaković, a među glumcima uz vinkovačke snage su i jaka imena hrvatske kazališne i filmske scene. U kasarni se pojavio Isus Krist. Riječi su koje su odjeknule poput groma u kasarni Vojne pošte 2507 i uzburkale mirni, pomalo dosadni život vojnika i časnika. Ovaj genijalni zaplet Ive Brešana otkriva odnose jedne ideologije prema religioznosti i svu apsurdnost sistema u kome naizgled mirno žive jedni pored drugih predstavnici tadašnjih naroda i narodnosti SFRJ. Sudeći prema reakcijama publike i struke, riječ je o još jednoj uspješnoj koprodukciji Vinkovačkog kazališta. Ovo je jedan blagdan kazališta kojeg smo svi jako, jako dugo čekali. Evo godinu i pol dana smo bili, stvarno je iskreno rečeno, potpuno smo se osjećali beskorisno jer mi bez publike ne postojimo. Danas su nam i te mjere popustile se, sve nam se izgleda poklopilo i to je naše strpljenje i rad je u stvari napokon evo nagrađen i stvarno smo uživali igrati za brojne ljude u našem gledalištu, za našu publiku. Novi je ovo kazališni projekt za koji već sada ne treba sumnjati da će povrati uspjeh poput posljednjih ostvarenja ove kazališne kuće. Nekako sam ja presretan zato što je sve zaista onako cijelo kako sam se zamišljao. U predstavi glume uz dramskog prvaka Gorana Grgića i poznati zagrebački glumac Ljubo Zečević te članovi profesionalnog vinkovačkog ansambla Vladimir Andrić i Vedran Dakić, a tu su još i Zorko Bagić, Andrija Krištof, Luka Stilinović, Ivan Simon, Domagoj Ivanković, Karlo Bernik i Matko Duvnjak-Jović. Odlična je to sinergija mladih glumaca i studenata te onih daleko iskusnih glumaca Gorana Grgića, jednog od najnagrađivanijih glumaca hrvatskog glumišta. To je zapravo bi trebao biti princip da ako im već prenesemo svoje znanje neku patinu da nas i pobjede, da budu čvrsti, jaki i dobri, da zapravo eto ja uvijek njih i forsiram da budu slobodni, da budu svoji, da nemaju straha ni od čega i da se prilagođavaju u novom vremenu koje je drugačije, čudno je, nije isto kao što je naše bilo. Istog je razmišljenja i glumac Ljubo Zečević. Uživao sam naprosto raditi sa tim mladim ljudima. Ja sam sretan i ponosan da sam radio ovu predstavu. Evo tako. Drama Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojne pošte 2507, za koju je tekst Ivo Breša napisao još 1973. godine, rađena je u koprodukciji Gradskog kazališta Joze Ivakića, Narodnog pozorišta Tuzla, Hrvatskog kazališta Pećuh i umjetničke organizacije Slavonski Broadway Slavonski Brod. Zadovoljstvo nakon premijere nije krio niti ravnatelj Vinkovačkog kazališta. Mislim da smo mi u Vinkovcima odradili dobro, mislim. Subjektivno mislim da smo odradili dobar posao. Dugotrajnim pljeskom vinkovačka publika nagradila je glumce drame Ive Brešana Viđenje Isusa Krista u kasarni Vojna pošta 2507, koja je premijerno izvedena u režiji Jasmina Novljakovića u gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima.